Jeste vidjeli kada neko ubacuje šumeću tabletu u tijest? Danas pravimo američka burger peciva, onako u burgeranama što kad izgužvaš vrate se u prvobitni oblik. I kako to postići? Kakvu god vam šuplju ovi youtuberi prospali, ovo su izmislili Amerikanci, tako da je odgovor mrtva hemija, koju vam može donijeti tetka iz Njemačke ako ju uvjerite da se ne drogirate, ili neki jaran iz Amerike ako ste dovoljan upak da mu žrtvujete američke kile u kofer. Ovo vam je lista i gramaža droga koju koristimo uz osnovne sastojke, a ono što vam nije dostupno izbacite. Onda napravimo i tang zongovu pastu od vode i brašna i onda roknemo te tange zonge kao i jedno jaje koje ćete prvo razmutiti i ostaviti mrvu jajeta koje ćete pomiješati s mlijekom za konačni premaz, da ne morate žrtvovati 2 jajeta za ovaj recept. To se sve mijesi 5 minuta i onda dodajemo puter koji ćete istopiti u mikrovalnoj. A pošto mi pišete u komentarima da je mikrovalna kancerogena, imam i za vas što se bojite rješenje. Uzmete aluminijsku foliju i napravite sebi kapicu i omotate vitalne najviše izložene dijelove, vrat, pluća, ramena i onda možete topiti. Ako i dalje umrete od mikrovalne, imate cenera od mene. Preuzimanje lično. Nakon pauze za dizanje podijelimo smjesu 6 do 8 loptica, spljuštimo ako hoćemo da budu šire kad se dignu, ili možete napraviti ovaj prsten od folije da se dižu u vis ko kita javorova. Kad se dignu, ide onaj jajopremaz, lete u rjernu i čim izađu premažete i puterom, pokrijete da se ne sasuše i imate tajno oružje koje vam bradonja sa crnim rukavicama koristi da vam tušne burger za 8 eura.